Prije točno 111 godina umro je jedan od najvećih znanstvenika 19. stoljeća i začetnik suvremene bakteriologije, Robert Koch. Vrijeme je za našu rubriku Na današnji dan. Robert Koch rođen je 11. prosinca 1843. godine u njemačkom Klaushalu, a umro je 27. svibnja 1910. u Baden-Badenu. Tijekom druge polovice 19. stoljeća učinjeni su mnogi važni koraci u suzbijanju zaraznih bolesti. Koch, inače seoski liječnik, je dotadašnju neodređenu praksu suzbijanja bolesti razvio u osmišljeno istraživanje i proučavanje uzročnika zaraza. Koch je 1882. otkrio bacil tuberkuloze, te dijagnostičko sredstvo za otkrivanje ove bolesti, koja je u prošlom stoljeću bila jedna od najrasprostranjenijih bolesti čovječanstva. Koch je do kraja života otkrio uzročnike kolere, izradio standardne metode pronalaženja i dokazivanja bolesti, a zaslužan je i za epidemiološko suzbijanje malarije, kolere, tifusa i nekih tropskih bolesti. Za iznimne zasluge u medicinskim istraživanjima, prije svega otkrivanju uzročnika sušice 1905. godine, dobio je Nobelovu nagradu. Veza između velikog njemačkog znanstvenika i Pule i Istre počinje sa pretvaranjem Brijuna iz gotovo pustog i malaričnog otočja u elitno svjetsko odmaralište. Naime, da bi uspio u tom naumu, vlasnik otočja Paul Kupelwieser morao je iskorijeniti malariju sa Brijuna. Pročitavši u novinama da dr. Koch namjerava u Italiji proučavati malariju, napisao mu je pismo sa svojim opažanjima o toj bolesti. Koch je uskoro poslao svoje suradnike, a i osobno je u dva navrata 1900. i 1901. godine posjetio otok te ustanovio da je uzročnik malarije Anopheles, komarac šarenih krila. Uspjeh u suzbijanju malarije postignut je uspješnim liječenjem, provođenjem melioracije i nizom drugih mjera. Kako bi se simbolično odužili velikom znanstveniku u najvećem istarskom gradu, jedna ulica, ona u blizini Mornaričke bolnice, danas nosi njegovo ime.